Vrhbosanski nadbiskup Vinko kardinal Puljić zaredio je 29. lipnja za službu prezbitera petoricu đakona Vrhbosanske nadbiskupije i trojicu đakona Franjevačke provincije Svetog Križa Bosne i Srebrene. Nadbiskup je predvodio svetu misu uz suslavlje apostolskog nuncija u Bosni i Hercegovini Luidžija Pecuta i provincijala Franjevačke provincije Bosne i Srebrene fra Joze Marinčića, te u zajedništvu s većim brojem svećenika, među kojima su bili i odgojitelji u Vrhbosanskom bogoslovnom sjemeništu i Franjevačkoj teologiji. Bogoslužje je nazočilo mnoštvo bogoslova i redovnica, kao i rodbina te župnici i župljani župa zaređenih, a liturgijsko pjevanje animirali su kolege ređenika, bogoslovi iz 3 bogoslovna sjemeništa u Sarajevu. Tijekom svečanog misnog slavlja u Sarajevskoj prvostolnici zaređeni su velečasni Adnan Petar Mihajl Ješarević, velečasni Ivan Dragičević i velečasni Stipica Lešić, đakoni koji su svoj teološki studij i formaciju završili u Vrhbosanskom bogoslovnom sjemeništu, te velečasni Štefan Marković i velečasni Fabijan Štedul koji su svoju formaciju završili u nadbiskupijskom misijskom međunarodnom sjemeništu Redemptoris Mater u Sarajevu, te fra Nikola Pečin, fa Franjo Baraban i fra Josip Kapetanović koji su svoju formaciju završili na Franjevačkoj teologiji. Tu crkvu koju Krist rađa iz svog provodenog ploka, povjerava Petru da vodi tu crkvu. I povjerava apostolskom zboru ključeve kraljevstva daje. I taj apostolski zbor, to su krhki ljudi, ali Isus je onaj koji crkvu vodi. Prvo je ustanovio svojom mukom smrću uskrsnuća, a onda povjerava da je vode i apostolski zbor. Kroz cijelu povijest apostolski zbor predvođen sa prvakom apostola Petrom današnjim dana. Ovdje bi nastavio upravo tu misao Bog mira. Svako je od nas na ovaj ili na način od Boga izabran, pozvan. A onda crkva posvećuje to upravo što je povjerio crkvi, crkva prenosi. Apostolskom zboru, to što je povjerio, nasljednici apostola prenose posebno ređenje. I tim ređenjem crkva povjerava tim krhkim ljudima najveće tajne na zemlji, najveće svetinje na zemlji. Zato danas, dragi đakovi, ređenjem kojeg ćete primiti prezbiterskim ređenjem, crkva vam povjerava najveće svetinje na zemlji. Veće svetinje od Euharistije na zemlji nema. I volio bih da ovim ređenjem postanete svjesni Božjeg povjerenja, što Bog daje preko apostolskih nasljednika. Kardinal Puljić također je dao prigodne darove svećenicima koji slave obljetnicu svećeničkog ređenja. Srebrni jubilej 25 godina misništva slave prečasni Marko Mikić, velečasni Tomislav Mlakić, velečasni Zdenko Spajić, fra Miron Sikirić, fra Vijeko Eduard Tomić, fra Zoran Mandić, fra Marko Stjepanović i fra Filip Karadža. Zlatni jubilej 50 godina svećeništva slave velečasni Stjepan Mišura, Monsignor fra Hil Kabaši, fra Franjo Vrgoć i Selezijanac Don Marinko Ivanković.